Pa Pavle je jako dobra osoba, on je uvijek spreman pomoć, uvijek kada ga zamolimo, na primjer, ako cijeli razred nije naučio, on je uvijek tu, na primjer, da se javi nekad i to zna, ona se spašava dosta puta. Pavlo je jedno posebno biće. Vrlo je duhovit, vedar, šarmantan, inteligentan i posebno je nadaren za glazbu. Saznala sam da je njegovo posebno područje interesa u glazbi Sevdah. Prošle godine smo nazočili jednu Pavinom koncertu i mogu reći da se veliki broj gimnazijalaca odazvao. Pavo ima vrlo istančan osjećaj za glazbu, vrlo je vješt svirač, njegovo sviranje je gotovo virtuozno, a i pjevačke sposobnosti su mu zaista nadprosječne. Rekla bih da Pavo ima onaj složeni tajni kod muzikalnosti sa širokom lepezom darovitosti. U slobodno vrijeme ili sviram, ili igram igrice, ili sam na internetu, slušam muziku. Pa ne diraj strelcu gore! Nemoj strelce dirati jer će te diskvalificirati. Još jednom me tako udari i gotova borba bez da sam te na to tirao. Pa zna to. Šta je ovo? Jel vidiš ovaj R? Vidiš ovo? 1, 2, vidiš evo? Vidiš, evo, 1, 2, složen. Pa Pavo je blizanac, imao je brata. Rođen je 3 mjeseca ranije i osvjetljen je u inkubatoru. Strašan šok. U biti, nikad se s tim nismo susreli, pa šta sad radit, kak se igrat, kud ić, šta ga učiti, kako. Počeo je pjevati odmah kad je progovorio, znači kad je počeo pričati, počeo je pjevati. Počeo je svirati na malom sintesajzeru sa 3 godine, onom dječjem. Pa onda se sjećam, recimo, iz vrtića kad me teta nazvala pa je rekla: joj, znate, ja vam moram nešto reći, ja sam mislila da se Pavo i razbio se, ne znam šta je bilo. Ona kaže: znate, on je sjeo za klavir i počeo svirati. Samouk sam, po sluhu, inače, sve što sviram i što učim, recimo, neku novu melodiju, neku novu pjesmu ili kolo bilo što, učim na sluh i tako, pustim na internetu i onda poslušam par puta. Nekad sviram uz kompjutera, nekad onako. Samo uzmem harmoniku i odsviram to i sam sebe iznenadim. Život u duši, ostavi tugu, neću moći voljeti drugu, jedina moja. Slušao sam prije onaj turbo folk i one sve što ide uz to. I onda je tata rekao mi, ako želim slušati pravu muziku i prave tekstove, da čujem, da poslušam Sevdah. Znači, Sevdah ima puno definicija, ali ja bih rekao da je Sevdah bosanska ljubavna gradska glazba ili u najkraćem bosanska romanca, jer njegov koncept je kroz svaku pjesmu proteže se, svaka pjesma ima svoju priču. On je uvijek bio, ne znam, veseljak, volio pjevat, volio je, ne znam, muziku. Zna se nešto tako isto svirao harmoniku, pjevao, no znao mene pita tata kad ću ja svirao tako nešto. Ja kažem, čekaj pa mali si, budeš ono. Kad smo nas dvojica bili doma, onda on meni, ne znam, tamo pjeva nešto. Tata, li mogu ja pjevam, a pjevaj što god hoćeš, ali tako ono. Ne znam, Pavlec, ako ćeš se baviti s tim,
živjeti od muzike, onda moraš svirati sve i svašta. Glazba je nešto što me zaista ispunjava i sad sam ovih dana eto bio malo i opterećen sa tim svim nastupima i školom i svime time što uz to ide i onda sam kroz glazbu nekako to, kako da kažem, izživio se na pjevanju, jer ja inače kad me neko ili razljuti ili kad se rastužim ili nešto, ja uvijek pjevam, tako da je to ovaj moj najveći, najbolji lijek za ljutnju, tugu ja i kad sam sretan i tužan i ljut, ja pjevam, nema kod mene plakanja. Koncerta uvijek na početku onako se osjećam malo uzbuđeno, mala neka doza treme postoji, ali kako to sve ide pri kraju, sve mi je ljepše i ljepše i lakše, ali jedini je problem što mi usta budu konstantno suha, ne znam zašto. Prvi uspjeh i prvi javni nastup mi je bio 2009. godine, 30. listopada, kada sam pobjedio na amaterskom festivalu Sevdalinke u Sisku. I poslije toga sam nakon dvije godine, znači u stvari nakon tri godine sam krenuo u Tuzlu na festival slijepih, gdje učestvujem već tri puta za redom i tri puta pobjeđujem, kad se već hvalim, jel? Bila mi je želja, recimo, da pjevam u dvorani Vatroslav Lisinski Sevdalinke, jer svake godine se tamo događa Sevdah u Lisinskom. I ostvarila se ta želja prošle godine, sam 10.11. pjevao u dvorani Vatroslav Lisinski i jako lijepo mi je bilo. Ljudi na Pavu, zato što bez obzira na njegovu poteškoću, on je izvrstan učenik, on odlično svira, on uspjeva savladati sve to, dakle paralelno i školu i glazbu, i to mu stvarno užasno uspjeva, dok na primjer neki idu samo u školu i ne uspjevaju ni to. Jedini odličan učenik bio u svom razredu. Dosta nas je naučilo od njega i način na koji on to sve uči, i način na koji je njemu puno lakše, to jest način na koji on savlada učiti tako, bez obzira što ne vidi. Bila je jednom zanimljivo pod fizikom, kad je Pavo imao harmoniku i tad je svirao i tad smo svi pod fizikom pjevali, mislim da je to bio najbolji sat fizike. Dao mi sve, pa više da mi je zao sadu, mislim to je kada nam Bog zatvori vrata, otvori nam prozor, a čini mi se da je kod Pave otvorio puno prozora. Kao sve to mi